Dragi ljubitelji prirode i planinari, dobrodošli. Današnji cilj, vrh broj 32, Tušća gradina. Nalazi se na Žumberačkom gorju, znači tamo idemo, tamo će biti današnji izlet. Sama gradina je nešto malo niže nego vrh Tušćak. Nalazi se malo ispod vrha Tušćak, na istom tom brdu, na istom tom gorju. Visoka je 585 metara, znači na visini od 585 metara je. Mi krećemo iz sela Glažuta, to je neko manje vjerojatno nasilje, možda par kuća. Pokret, znači, tog sela Glažuta u Zagrebačkoj županiji. Vrijeme očekujemo toplo, zimsko vrijeme. Malo čudno zvuči toplo zimsko vrijeme, ali evo, takva je zima, 20 stupnjeva. Tako da trebalo bi biti veoma ugodno. Ako vam se video svidi, podijelite ga na svojem Facebook profilu, možda imate prijatelje planinare pa će se i njima svidjeti, tako da što više ljudi može uživati u usponu na Tušća gradinu. Evo sad da vidimo komut rutu u aplikaciji, kud ćemo sve ići, što ćemo sve posjetiti, kao i uvijek. Evo ga, ruta. Evo ga, parkirat ćemo se negdje ovdje kod sela, naselja Glažuta. Znači tu ćemo negdje doći preko Bregane ovom cestom prema Stojodrage i tu kod Glažute ćemo se parkirati. Pokraj ovih voda, divljih voda. I onda idemo tu gore, penjemo do vrha Tušćak i onda do Tušća gradine. To nam je cilj, Tušća gradina. Znači krajnje odredište, broj 2. Očekivano vrijeme hoda 1 sat 56 minuta, 4,99 km, 360 metara uspona i spuštanja. Većinom je planinarski put. Ima jedan manji dio cesta i manji dio planinarski put. Profil uspona, evo, cijelo vrijeme se penjemo. I onda ovdje pri kraju ide laganije, dolazimo do vrha, do gradine i spuštanje. Evo ga, to je plan. Znači, to je ruta, Tušća gradina, visina 585 metara. Evo, pa sad, znači, vidjeli ste rutu, samo ravno, do vrha, do gradine i natrag, ništa posebno. Pa sad da vidimo gdje smo se to parkirali i gdje smo stali, gdje smo došli. Evo ga, stigli smo, parkirali smo se i sad krećemo prema gradini Tušćak. Ne znam da li se ide gore ili dolje, desno. Vidjet ćemo. Ali evo, tu smo se parkirali. Vidite. Sad ćemo pokrenuti navigaciju i onda ćemo na ruti vidjeti kojim smjerom trebamo ići. Evo da pokrenemo samo navigaciju. Evo ga. Tušćak gradina. Vidite? Navigation. Do gore ili dolje. Budemo vidjeti. Budem pogledao onaj tam mali znakić, možda tamo idem. Evo ga, pa krećemo. Ako ćete slijediti moju rutu i ići ovdje do gradine Tušćak, onda pazite, ovdje na početku vam je lijepi široki put, pa samo ravno da ne odete. Pa odmah ovdje, još se ove početne kuće vide. Već trebate skrenuti ovdje lijevo, u šumu. Evo, u šumu i onda imate dosta veliki uspon. I tu gore se ide. Ja sam otišao samo ravno, ali dobro, nisam daleko. Dolazimo do posljednjeg uspona prije vrha, prije gradine. I ovdje je jedna hranilica za životinje. Barem ja mislim da je to to. Vidite? I ovdje lijevo je lovačka čeka. Evo ga. I sad još malo i tu gore smo kod gradine. Cijelo vrijeme se penjemo, uspon vam je jako zanimljiv. Ravno, znači idete samo ravno i samo gore.
Ima možda dva zavoja, tri. Ali sve ostalo samo ravno napred i u vis. Tako da cijelo vrijeme se penjete. Ali evo, sve smo bliže i tu gore je negdje gradina. Pa sljedeća postaja vjerojatno gradina. Da, evo nas, vrh Tuščak. 602 metra. Čini se da je prva postaja vrh Tuščak, a onda tek gradina Tuščak. Tako da, sad uzmemo tu žik i slikamo se i onda idemo do gradine. Evo ga, vrh se nalazi u šumi. Nema pogleda. Nešto malo kroz drveće se nazire, ali nije to to. Evo, vidite panoramu, sve okolo vam pokazujem. Ovim putem ćemo nastaviti do gradine. Piše jedan na drvu. I to je to. Panorama. Žik mislim da je unutar kutije. Vidim da je unutra neka vrećica. Ako vidite. Pa ćemo izvaditi i vidjeti, vjerojatno unutra žik. Sad da vidimo rutu gdje se nalazimo. Ruta, evo ga. Tu smo, vidite. Vrh Tuščak 602 metara. Točno smo na vrhu Tuščak i sad još imamo tu ovdje do gradine. Vjerojatno je tu gradina ako nije ovdje. Evo ga. To je znači ruta. Evo, sad uzmemo žik. Ovdje gdje smo i idemo dalje. Evo nas i kod gradine. Napokon smo pronašli tu gradinu. Tuščak. Vidite, to su ostaci kameni. Ovdje negdje je vrh. Vidimo nešto kao oglasnu ploču. Da vidimo možda informativna tabla. Evo ovdje bi došlo iz drugog smjera. O da, to je informacijska tabla. Tuščak, utvrda iz srednjeg vijeka, 13. stoljeće, prije otprilike 700 godina. Evo, pauzirajte si i lijepo pročitajte. Imamo i na stranom jeziku, na engleskom. Evo ovdje je žik, prošli smo pokraj njega. Vidite gradinu. Ovdje je žit, APS-a, Tuščak, e, tu su ostaci, vidite unutra. Mi smo od tamo stigli, od vrha Tuščak. Na vrhu nema žiga, ja sam mislio da je na vrhu, ali ovdje je žik. Vidjeli ste, sad sam vam pokazao. Ploča. Eko selo sat i 15, kravljar 20 minuta, stoje od raga 1 sat i 15. Osredek 1 sat, mislim da smo mi od tamo došli. Vidimo još ovdje. Ovdje izgleda imamo još ostataka. I još jedan žik u drvenoj, u kuti. U drvenoj kuti, da. Pala. Vidite. Ovdje je kutija. Žulj. Cibalija Vinkovci. Ovdje drugu stranu. Utvrde. Tu je valjda bio opkop. I ovo su dvije kule. Evo prva kula. I ono u daljini druga. Panorama također kao i na vrhu nema, samo je šuma.
Nešto malo se kroz šumu kao vidi ovako, ali nije to to. Evo, to je znači ta utvrda Tuščak. I ostaci. E, sad ćemo ovdje uzeti žig za našu obilaznicu i onda se vraćamo. Još ću vam rutu pokazati i to. Malo dalje nego vrh. Tu smo, evo ga ruta. Sad ćemo vidjeti. Prilično je mračno. Evo vidite, kod točke 2 smo. Možda sunce malo smeta. Znači imali smo jedan Tuščak i ovdje je gradina. Tu se vraćamo, ovdje je vrh 602 metra. To vam je ruta. Sad možete vidjeti, sad ću ja uzeti žig. Naša ova. Dnevnik. Tu smo Žumberak, Žumberak. Sveta Gera, Ječmište. Žumberačka gora. Evo, Tuščak jedinica. Ide žik. Imamo drveni žik čak. Tako, on će se sigurno ljepše vidjeti. Ima tamo i metalni, ali uzet ćemo ovaj. Da ga namočimo. Tuščak. To su nam obično najljepši žigovi dok imamo tak drveni. Oho! Vidite kako je to lijepi žik. Gradina Tuščak, obilaznica, vidite recimo ovi žigovi, uopće se ne vide, dok ovaj se vidi savršeno. Tuščak, gradina. E sad se mora posušiti malo. Neka se suši. A mi ćemo za to vrijeme vratiti žig natrag u kutiju. Idemo zajedno da lijepo vratimo. Tu. Tu je moj štap panirski. Evo, možete se i upisati ovdje u kutiji i sve to. I se nećemo upisivati, vidi se na snimkama da smo bili. Otvorimo. Slabo drži. Ne možemo bolje, to je to. Možda uzmemo i onaj žig. Negdje ćemo staviti i onaj žig da imamo ovo. Evo, rutu ste vidjeli, sad se vraćamo. Dosta je naporno i cijelo vrijeme smo se penjali. Ali ima ovdje, zove južne recimo to tako strane, ima lakši uspon, kraći. Mi smo išli ovaj dulji uspon. Evo, nema veze. Evo ga, pa sad se vraćamo prema vrhu Tuščak. Vraćamo se pokraj vrha Tuščak, 602 metara. Evo ga, idemo od gradine Tuščak, pa evo pokraj vrha, 602, i ovim putem dalje se spuštamo i vraćamo. Sunce polako zalazi tamo, još vratimo se do automobila i to je to. Evo, pa sljedeća postaja, vjerojatno automobil. Evo nas, stigli smo na kraj. Malo ovdje prije ćemo snimiti završetak, vidite ovdje dolje nam je automobil. Znači ovdje dolje lijevo. Dolje je neka buka, čudna nešto zuji. I ljudi prolaze i pas laje.
Tako da tu ćemo, evo ovdje ćemo zastaviti rutu. Ruta. Žuta. Goa žuta. Znači mjesto se zove Goa žuta. Otkud smo krenuli. Evo ga, stop. Finish and save. Opet se zaključilo. Hiking, yes. Skip. Evo ga, Tušća gradina, 585 metara. 1 sat i 5 minuta vrijeme hoda, 5,45 km smo prohodali, 5 km na sat. Evo profil uspona. 308 metara gore, 250 dolje. I dolje je isto 250, ovo je 380. To je pogreška naravno. Evo, vidite, samo idete ravno, gore se penjete, natrag se spuštate. Evo, finish. To bi bilo to. Znači obišli smo još jedan vrh. Tušća gradina. Ako vam je video bio zanimljiv i koristan, kliknite like, pretplatite se. Ako podržavate moj rad, možda možete donirati dolje u opisu videa, vam je link. Koju kunu, euro ili šta već, skupljamo fond za Južnu Hrvatsku. Znači cilj nam je obići sve vrhove u Hrvatskoj. Tako da dolje je dosta skupo trajekti, smještaj, noćenja, iako je sad ovaj virus. Ne znam da li ćemo šta uspjeti ovu godinu, ali pokušat ćemo. Evo ga, to bi bilo to za danas. Pogledajte još moji videa, posjećujemo sve hrvatske vrhove s Hrvatske planinarske obilaznice i to bi bilo to. Evo ovdje dolje nam je automobil i gotovi smo. Pozdrav!